U župi Vidici, u župi Svetog Petra, u tijeku je Velika devetnica Svetom Petru. Evo, kako je došlo do ove inicijative i zbog čega Velika devetnica Svetom Petru? Pa ove godine slavimo 25 godina postojanja župe Svetoga Petra na Vidicima u Šibeniku, pa nam je bila želja proširiti tu proslavu, ne samo na trodnevnicu ili tjedan dana, nego pokušati obuhvatiti što širi sloj ljudi, dakle manifestacijama koje su izvan crkve, ali ujedno i vremenski. Već nam je poznato 13 utoraka Svetom Antonu, evo u Šibeniku, samostan Svetoga Frana, u svetištu Svetog Nikole smo prošle godine proslavili 9 petaka pred Bagdan Svetog Nikole Tavelića, u Zagrebu slave Svetoga Leopolda Bogdana Mandića srijedom, tako da sam evo odlučio pokušati i svoje vjernike malo više okupiti srijedom, ili je to sredina tjedna, pa smo odmaknuti od nedjelje, a ujedno i privući vjernike iz drugih župa, ali i biskupije da dođu na našu proslavu, 25 godina župe Svetoga Petra. Kako devetnica izgleda? Svaki put je gostujući svećenik. Pa ja sam ovu temu stavio na dnevni red svoga pastoralnog vijeća, pa su predložili da pozovem svećenike izvan Šibenika, jer ove u Šibeniku oni već poznaju. Pa sam evo nastojao svakoga dekanata u našoj šibenskoj biskupiji potražiti jednog svećenika koji bi došao i razlomio, kako mi to kažemo, Božju riječ, dakle propovjedao nama o Svetome Petru, a ujedno i o Evanđelju dana. Proslava će biti na samo Petrovo 29. lipnja. Pa svake godine evo nastojimo uzveličati taj događaj raznim proslavama i manifestacijama uz Svetu misu. Ove godine nam se najavio kao predvodnik Svete mise naš biskup Tomislav Rogić, ali želja nam je evo i nakon Svete mise, kao i zadnje dvije godine, napraviti malu feštu na Vidicima u suradnji sa vijećem gradske četvrti Vidici. Nakon Svete mise planirali smo napraviti koncert mladih zborova, našeg župnoga i još nekoliko, i nakon toga organiziramo nekakvu pučku feštu, bilo uz jelo i uz klape ili drugu vrstu muzike. Kako danas se živi u župi Vidici? Kakav je duhovni život u ovoj župnoj zajednici i koliko se duhovnost ove župe, recimo, stavlja na poruku i misao koju nam donosi Sveti Petar? Pa ako na župu gledamo kao na vjernike, dakle zajednica vjernika koja vjeruje u Isusa Krista, ovi građani ovdje, dakle u Šibeniku, u jednoj vjernici žive jednako kao i svi drugi građani Šibenika, dakle Vidici, više od pola stanovnika, žive u zgradama, to su ponajviše doseljenici sa sela ili ljudi koji su radili u tvornicama pa su dobili stanove, tako da su neki način doseljenici ovdje. Ima dvije ulice gdje su obiteljske kuće, gdje je možda malo već starije stanovništvo koje već od prije ovdje boravilo. Nastojimo ih integrirati, dakle povezati jedne i druge kao prvo, a kao drugo uvijek čovjek stavlja nadu u mlade. Dolaze mlade obitelji koje nalaze stanove, možda za svoju prvu, drugu godinu života, tako da imamo mnogo krštenja, često puta i više nego sprovoda. I naravno, kao i svaka župa, imamo prvopričesnike, krizmanike, a uz njih pokušamo eto, oživjeti zbor mladih, nogometnu momčad. Imamo ovdje vrlo marljive suradnike, kao što je evo, naš vjeroučitelj kateheta Martin Radošević, koji okuplja i djecu izvan ovih aktivnosti kroz razne radionice, bilo likovne, bilo zbor dječji, pa organiziramo zajedno i izlete i razne druge događaje koja djeca vole. Ovaj kratki razgovor zaključit ćemo ovdje pred kipom Svetog Petra koji se nalazi u župnoj crkvi, u bočnoj lađi crkve. Evo, i za kraj ovog razgovora, možete li kratko kazati kako izgleda jedna srijeda i možete li pozvati sve vjernike ovoga grada da vam se priključe barem tijekom narednog vremenskog perioda, barem jednu srijedu na ovoj lijepoj pobožnosti ovdje u vašoj župi? Pa organizirali smo našu pobožnost tako da se već vjernice okupljaju iza 6 sati na večer. U 6 sati 15 minuta, u 6. kvarat, započnemo slaviti Svetu Krunicu. 20 minuta prije Svete mise, dakle 7 manje 20, slavimo večernju čast Svetome Petru. Imamo dakle, na ekranu prikazane psalme, zajedno pjevamo i himan i hvalospjev Marijin veliču. Završimo sa očenašom i zaključnom molitvom. Nakon toga bude Sveta misa, dakle u 7 sati, na koje dolazi gost propovjednik. Uz misu, naravno, imamo maljive ministrante koji pripreme kadionicu, prođemo uz kip, pokadimo ga i evo prikažemo svoje molitve.
Radujemo se uvijek kad nam dođu naši prijatelji, vjernici iz drugih župa, pa ih pozivamo da se rado odazovu. Srijeda je dan u tjednu kada smo već malo umorni od ponedjeljka i utorka kada smo mnogo radili, pa jedan trenutak u kojem mogu se malo opustiti u Svetoga Petra, prvoga pape crkve, naučiti nešto novo o našoj vjeri i ujedno naći olakšanje za nastavak tjedna.